Večerašnjom izložbom su simbolično otvoreni ovogodišnji dani Slavonske šume. Meni je drago što sam imao priliku se uz ove prekrasne fotografije i ja prikrpeljiti sa svojim slikama, koje radim zato što nemam fotoaparat, pa neki nemaju, neki moraju slikati. Šalim se, sve znači u znaku šumarstva, šume, prirode. Ovo je već 7. godina kako unutar Hrvatskog šumarskog društva se organizira natječaj za najbolje fotografije među šumarima koji inače obilaze te terene i to sve, pa su u prilici naletiti na razno razne zanimljive detalje i motive. I onda od tih najboljih tih slika koji se pojave na tom natječaju, kasnije se rade i kalendari i ova izložba putujuća koja, kažem, već 7. godinu ide diljem Hrvatske. I ove godine mislim da je prva godina kako je međunarodnog karaktera, znači tu su i kolege šumari iz Slovenije i Mađarske i ostalih zemalja iz okolice. A vidimo tu i tvoje slike. Da, da, to su moje slike koje su nastale ove godine. Uglavnom su, kao što je sam naziv kaže, šumskim. Sad izdvojio se deo tih nekoliko slika. Žao mi što nisam bio u prilici možda nekom drugom prilikom pokazati ostatak svojih rada. Htio sam iskoristiti ovu izložbu da u biti kažem da, pošto te izložbe su dosta skupe i živimo u jednom malom gradu gdje nema baš ni prostora za izlaganje i to tih nekih baš često ovakvih događaja, pa onda sam preselio sve to skupa na internet. Tako da ovih dana bi trebala biti gotova web stranica gdje bi sve moji novi radovi i čak i stari i sve novosti vezane uz moje slikarstvo i druge moje neke hobije, glazbu i to, trebali biti tamo na internetu, pa ljudima ako je zgodno mogu si u svakom trenutku pogledati šta ja to radim. Ja slikam već nekih 15 godina, inače se bavim i glazbom i nekakvim pisanjem humorističnih romana i tako. Uglavnom različitim oblicima izražavanja umjetničkog kroz različite medije. Ali slikarstvo mi je, recimo, prva ljubav. Ono, to s tim sam prvo počeo, kasnije došla je glazba. I tak, jednostavno ne možeš pobjeći od toga. Koliko god imaš malo vremena, uvijek se vraćaš tome i onda pitanje šta s time, skupe ti se slike pa onda razmišljaš šta. I jednostavno nekako vidim sam sebe da ću to još dugo vremena raditi.